Kada ćete imati novi sastanak sa sindikatom? Oni kažu da ako do kraja tjedna ne dobiju novu ponudu, da ide u miran prosvjed. No, dobro, ja bih istaknuo da mi redovito s njima komuniciramo. U zadnjih mjesec dana, gotovo da nije bilo tjedna kad nismo imali sastanak, tako smo imali sastanak i ovaj tjedan, u ponedjeljak smo razgovarali o ovoj situaciji u kojoj se trenutačno nalazimo, a isto tako o svemu onome što vlada priprema. Dakle, mi smo u vremenu objavili zakon o plaćama na javno savjetovanje. Krenuli smo pripreme oko izrade uredbi, rekli smo da povećanje plaća u državnoj i javnim službama ide u dva pravca, odnosno ide u dva koraka. Prvi je ovo sada sa odlukom vlade, gdje je zapravo 90% državnih i javnih službenika obuhvaćeno. Od tih 90% državnih službenika, 90% je službenika u pravosuđu i obuhvaćeno svojim povećanjem. I s tim smo išli iz razloga da premostimo ovaj dio do donošenja i stupanja na snagu uredbe. Dakle, mi smo sindikatu prezentirali da u drugom koraku, to je kroz uredbe, će ići dodatno povećanje plaća. Dakle, svjesni činjenica da postoje male plaće u državnoj upravi, dakle, ne postoje u pravosuđu male plaće, dakle, postoje u čitavoj državnoj upravi. I ne želimo parcijalno riješiti problem, jer razgovaramo sa sindikatom državnih i lokalnih službenika. Dakle, sindikat zastupa sve državne službenike, međutim traže isključivo povećanje za službenike u pravosuđu, zastupaju cjelokupno službenike u državnoj upravi. I mi smo iz tog razloga istaknuli da želimo raditi na povećanju plaća svih službenika i namještenika u državnoj upravi. Ja bih istaknuo da su koeficijenti službenicima u pravosuđu povećani već 2019. godine. Dakle, otprilike 70% službenika u pravosudnim tijelima 2019. dobio 9% veće koeficijente. Dakle, već se tada stvorila određena razlika između određenih radnih mjesta u državnoj službi i u pravosuđu. Dio radnih mjesta, odnosno koeficijenata, je povećan 2022. godine, dio 2023. godine. Govorili o uključivanju sindikata u izradu uredbi, da zapravo vide smjer u kojem ćemo ići. Dakle, mi smo u zakon o plaćama stavili da će najniži koeficijent biti 0,9 u državnoj službi, a sada je koeficijent najniži 0,63. Dakle, to je skoro 50% veće povećanje koeficijenta za one namještenike koji su najlošije plaćeni. Dakle, samim time će se sve drugo nadovezati povećanje na to. Dakle, mi tražimo strpljenje, mi tražimo povjerenje i suradnju. Dakle, mi imamo, mogu istaknuti neka radna mjesta koja su ista i na sudovima, dakle u pravosuđu, ali i u ministarstvu ili uredu pučke pravobraniteljice. Primjerice, računovodstveni referent isti posao obavlja i na sudu i u ministarstvu ili u uredu pučke pravobraniteljice. Zahtjev sindikata je da taj računovodstveni referent dobije 300 eura veću plaću samo zato što radi na sudu, dok ovaj u ministarstvu ili uredu pučke pravobraniteljice ne treba dobiti povećanje. Dakle, mi ne želimo stvarati razliku, mi ne želimo stvarati nove nepravde. Smatramo da smo došli pred kraj jedne jako zahtjevne reforme, a to je zakon o plaćama i nove uredbe, novi sustav plaća, i da trebamo još nekoliko mjeseci da završimo te uredbe i da onda po tim novim uredbama ide drugi korak povećanja plaća. Da na terenu, a to nam i pokazuju podaci, da od 7.500 službenika prema podacima koje smo dobili od čelnika pravosudnih tijela, njih je manje od 3.000 u štrajku. To bi značilo da veći dio službenika koji rade u pravosudnim tijelima obavlja svoj posao. Tako da, evo, vidjet ćemo u narednim danima.